Zanimljivo je u stvari kako život sve posloži. Jučer sam radio jednu od stvari koju inače radim s obzirom da živim u Gračanima. Malo sam obišao svoje prijatelje u Markuševcu. Bio sam i kod jednog gospodina koji se zove Mirkec, koji je u mirovini i pred sam odlazak u mirovinu uredio jednu malu kućicu, jako je lijepo uredio. Međutim, kuća je neupotrebljiva, potres ju je u ožujku totalno razrušio i ima onu crvenu naljepnicu. Jutros sam se probudio, možda minutu dvije, prije još jednog potresa u gradu Zagrebu, jačine preko 2 stupnja. I evo nas sada ovdje, u centru grada. Kad sam bio jučer kod Mirkeca, onda sam htio malo s njim porazgovarati, ali Mirkec nije mogao govoriti, bile su mu pune oči suza. Kao što su pune oči suza dobrom dijelu Zagrepčana i ljudi u Zagrebačkom prstenu koje je pogodio potres. Nažalost, mi smo sada u izborima koji su već pomalo i upitni, kažu i ustavnopravni stručnjaci, da ne znaju koliko je ovo sve skupa što se događa kod nas uopće ustavno. Zaglavinjali smo u to zbog želje Andreja Plenkovića da produži još jedan mandat i uz podršku gospodina Bernardića, kojemu je jako važno da što prije valjda misli doći na vlast. A pri tome nismo riješili puno toga što bi se u normalnim državama riješilo, što bi bio prioritet. Jedan od prioriteta je definitivno zakon o obnovi potresom pogođenog područja. Pa evo, ja se nadam da će i ova današnja tiskovna konferencija ovdje u centru Zagreba, koji je također snažno pogođen potresom, da ćemo dakle poslati poruku da u nekoliko dana možemo birati između vlasti kojoj je važno da bude na vlasti i nas kojima je važno da na toj vlasti budemo na usluzi svim građanima, svim državljanima i da obrišemo suze i s Mirkesovog lica i s lica svih onih građana koje čeka vrlo, vrlo teška i neizvjesna jesen zbog političkih ambicija ljudi kojima su samo briselske odluke i njihova dobrobit na pameti.